prošlo, što očekuješ u naredne dvije utakmice, ćeš igrati 5 dana i kako misliš da ćete uspjeti to izdržati? Očekujem da idemo na svaku utakmicu na pobjedu. Pitanje da ćemo igrati protiv Cibone, to da ćemo igrati protiv Zadra, mislim, ali sada sigurno težak ritam, ali mislim da smo spremni da idemo na pobjedu. Hvala Bože.